Soundset Danas od 18 sati. Como politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kako se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin laže. Pa žao mi zbog toga. Evo, to je sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovat. Ljut nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji i kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Soundset Danas od 18 sati. Hrvatska se uz domaću korupciju bori i s uvoznom od afere Patria do Hypo banke. Previše posla za Karamarkovog Brkića napušta saborsku fotelju. Horvatinčić nije trebao ubiti supružnike, mogao je izbjeći nesreću, tvrde vještaci. Nepomjereni prosvjedom i igračkama protiv seksualnog odgoja. Soundset Danas. Hrvatska se još uvijek izvlači iz kaljuže zvana korupcija u kojoj smo zagazili davnih dana. Iako pokazujemo napredak, podaci Transparency Internationala potvrđuju kako je po tom pitanju potrebno još puno napora, ali i sudskih procesa. Na ljestvici od nula, potpuna korupcija, do 100 bez korupcije, Hrvatska je zaradila ocjenu 46. Rekao je predsjednik Hrvatskog Transparencija Nikola Kristić prilikom predstavljanja indeksa percepcije korupcije u 176 zemalja. Ove godine istraživanje nije bilo usmjereno prema broju koruptivnih slučajeva s kojima se susreću građani, već se fokusiralo na velike igrače, javne dužnosnike i službenike te poslovnjake. Iako nas se nerijetko koristi kao primjer drugima u regiji, Lijepa naša korumpirana i dalje je debelo ispod prosjeka Unije. Član Upravnog odbora Transparencija Zorislav Antun Petrović. Jedna naša ocjena nije spektakularna, ali su ocjene susjeda još i lošije, tako da se uvijek možemo malo i tješiti. Znači, u regiji smo, ako se izuzme Slovenija, definitivno najbolji, što više bolji smo i od 4 zemlje Europske unije. No, kako bi to eufemistički rekli sportski reporteri, još uvijek ima puno prostora za napredak. Zanimljivo je da je Slovenija, koju smo posljednjih dana obilježili prosvjedi upravo protiv korumpiranih dužnosnika, dobila bolju ocjenu nego mi. Najmanje korupcije pak u Danskoj i Finskoj. A kad smo kod stranaca, Hrvatska se uz domaće plave koverte bori i sa stranima. Pa imamo afere koje su povezane, afera Patria ili, ne znam, bilo je varijanta Hypo banke, nekih drugih, tako dalje, koje vuku korijene zapravo izvana pa su uvezene u Hrvatsku. Jer, znate kako, kapital kad dolazi traži pogodno tlo, traži dobre suradnike koji neće puno pitati, koji će biti dobro plaćeni. E, a u našoj su ih zemlji pronašli i više nego dovoljno. Soundset Danas. Don't let me down. Iz fotelje ministra graditeljstva u fotelju ministra gospodarstva skočio je Ivan Vrdoljak, pa se i primio posla u resoru koji život znači za građane Lijepe naše. Hoće li uspjeti napraviti ono što Čačić nije, ostaje za vidjeti. A iz Slavonskog Broda je najavio planove za poduzeće Đuro Đaković. Da ćemo sve od sebe da od Đure napravimo, ne više kako smo znali govoriti, hrvatskog pa regionalnog igrača. Đuro je dimenzioniran za globalnog svjetskog igrača, tako će i biti. Unatoč recesiji, Đuro Đaković ugovara nove poslove. Nedavno je potpisan sporazum o partnerstvu s norveškom globalnim divom Kongsbergom, a za razvijanje nove visoko sofisticirane oružane stanice Protektor. Riječ je o novom proizvodu najviše tehnološke razine na svjetskom tržištu, koja je nedavno predstavljena na vojnom poligonu Gašinci. Predsjednik uprave Đure Vladimir Kovačević. Što se tiče Kongsbergove stanice, tu smo otišli korak dalje i tu smo, dakle, uz dio tehnologije koji je preuzet od Kongsberga, značajan dio tehnologije, dakle, ugradili svog znanja, novog znanja, inovacije i praktično je to novi proizvod u koji je ugrađeno Đurino znanje, Kongsbergovo znanje. U zadnjih 6 mjeseci Đuro Đaković je zaposlio novih 100 ljudi, a nadaju se kako će sa svakim novim ugovorom otvarati i nova radna mjesta. Živi bili pa vidjeli. Soundset Danas. Mr. Policeman, nije dovoljno pismen. Zašto... Karamarkova desna ruka i glavni tajnik HDZ-a Milijan Brkić, zvani Vaso, napušta saborske klupe. Razlog, tvrde u stranci, nije navodno plagiranje diplomskog rada, nego pripreme za lokalne izbore zbog kojih ga se treba rasteretiti. A to isto je na svom Facebook profilu napisao i Milijan Brkić.
A s obzirom na rezultat na prošlim izborima, očito da takva praksa nije bila dobra, pa vjerujem da će ovo pripomoći da HDZ ostvari puno bolje izborne rezultate nego na zadnjim parlamentarnim izborima. Kaže Gordan Jandroković, a njegova bivša šefica Jadranka Kosor smatra kako tvrdnju o plagiranju prvo treba dokazati, a tek onda osuđivati. Bilo bi dobro da Brkić pokaže sporan diplomski rad. Apsolutno, apsolutno. Pa ja sam to rekla nekoliko puta u javnosti, to naprosto treba demantirati. Brkićevi saborski kolege iz drugih stranaka u njega baš i nemaju puno povjerenja. HDSSB-ov Dinko Burić ističe kako svatko ima pravo s mandatom raditi što želi. Gospodin Brkić može napraviti sa svojim mandatom što go želi, to je njegovo pravo, to je pravo i njegove stranke, ali mislim uistinu da ako se to pokaže točnim, da je to onda izraz straha od onoga što se možda još može otkriti iza svega ovoga. Bez obzira na podršku koju Brkić pruža HDZ-u, Jozo Raduš iz HNS-a smatra da je istina i više nego jasna. Dakle, ja sam uvjeren da gospodin Brkić ne odlazi zbog toga što ima puno posla izvan sabora, nego zato što su mu našli falsificiranu diplomu. Stranka je procijenila da je i njegova pozicija slabija i pozicija stranke, i to je razlog. Visoke standarde negomilanja funkcija teško da će HDZ uvesti ovu državu. U konačnici, pitanje je koliko je to posla Brkić imao u saboru. Komentar SDP-ove Gordane Sobol daje naslutiti da mu je uzor u dolascima bio manje nego rijetko prisutni Željko Kerum. Ne znam, jer kolega nije niti dolazio na sjednicu. Soundset Danas. Na suđenju Tomislavu Horvatinčiću vještaci su utvrdili da je imao 4 minute da uoči i izbjegne jedrilicu na kojoj su se nalazili talijanski turisti. Štoviše, mogao je reagirati i samo 8 sekundi prije sudara i posljedice bi bile puno blaže. Horvatinčićev odvjetnik Ante Bajica uložio je brojne prigovore i tražio dodatno vještačenje. Tražili smo nadopunu vještva u pogledu toga jer oni su dozvolili mogućnost pogreške, a oni su se odlučili za nekakav srednji put koji naravno nije put onoga što se stvarno desilo. Sud mora biti najpribližnije utvrđivanju stvarnih činjenica i ako ta greška postoji, a postoji jer su oni priznali, onda bi ona morala biti obračunata u vještvu. Za sada nije. Ivo Sanadi. U nastavku suđenja za aferu Fimi Media svjedočile su bivše zaposlenice te tvrtke. Tri svjedokinje su ustvrdile da je direktorica Fimi Medije Nevenka Jurak izravno dogovarala poslove s državnim poduzećima. Zanimljiv je bio iskaz Sanje Crnković, koja je potvrdila da je zajedno s bivšim šefom carine Mladenom Barišićem te bivšom blagajnicom HDZ-a Brankom Pavošević brojala milijunske iznose koje je upravo Barišić čuvao u sefu. Soundset Danas. Kontinentalni turizam natjerao je ministra Veljka Ostojića da potegne put Osječko-baranjske županije. A što Osječani i Baranjci nude turistima, pojasnio je župan Vladimir Šišljagić. Privlačna i po svojim manifestacijama, po svojim kulturnim znamenitostima. Tu su šanse za razvoj lovnog turizma, zdravstvenog turizma, vjerskog turizma, kongresnog turizma. Imamo prirodne ljepote Kopački rit praktično u svim dijelovima Osječko-baranjske županije, za što pokazati i što je interes u, dakle, kod različitih grupa turističkih posjetitelja. Turizam je jedna od strateških značajki razvoja te županije, no nakon hvale stigle su i kritike. Da treba preciznije pozicionirati županiju u pravcu jasnijeg definiranja prioriteta u smislu ponude i u smislu proizvoda. Da treba dalje raditi na kreiranju i komercijalizaciji, odnosno plasmanu turističkih paketa. Ministar Ostojić je dakle ponovio kako je interes privući goste u ravnu nam Slavoniju. Kada gosti počnu intenzivnije dolaziti, kada susjed vidi kod susjeda automobil registarske oznake koja nije osječka, sigurno će mu odmah pasti na pamet da i on krene u jedan sličan turistički razvojni poduhvat. No čini se kako Hrvatske željeznice ne prate Ostojićeve turističke planove, jer željeznice u nedjelju ukidaju brzi vlak Osijek-Zagreb, jedinu izravnu liniju na toj relaciji. Objašnjenje, troškovi su veći od prihoda od karata. I na kraju, iako mu u resoru trenutno cvjetaju ruže, ministar Ostojić je ipak svjestan da potencijali Hrvatske nisu dovoljno iskorišteni, a planovi su veliki. Cilj je da do 2020. godine da primitke povećamo inozemlje negdje oko 4 do 4,5 milijarde eura, da nam investicije budu na razini oko 7 milijardi eura i da
kreiramo negdje oko 30 tisuća novih radnih mjesta, što direktno, što indirektno. Soundset Danas. Hoće li medvjedići, barbike, autići i ine igračke koje su danas izvedene na trgove 25 hrvatskih gradova pomoći građanskoj inicijativi mladih nepomireni? Naime, oni žele, kako kažu, spasiti mlade od dijela zdravstvenog odgoja koji se uvodi u škole. Prosvjedom "Ne dirajte im djetinjstvo" željeli su ukazati da seksualni odgoj je stvar izbora svakog roditelja, a ne sustava. Upozorio je koordinator akcije za Slavonski Brod Dejan Maričić. Ovo nije odluka njihovih roditelja, nego ministra Jovanovića. Mi se ne slažemo sa modulom 4 konkretno. Nama smeta da se promiče masturbacija kao nešto normalno, da u seksualnom činu nema morala, da je to samo fizički čin, da se promiče pornografija. U Ministarstvu obrazovanja, prema riječima Vinka Filipovića, ravnatelja Agencije za odgoj i obrazovanje, pobijaju navode ističući kako nema zagovaranja promiskuiteta. Nego samo postoje informacije i ukazivanje na štetnost pornografije, na naravno nedopustivost promiskuitetnog ponašanja, ali i na toleranciju i uvažavanje prema pripadnicima druge spolne orijentacije. I dok je stav ministarstva jasan, nepomireni se nadaju dijalogu glede seksualnosti kao dijela zdravstvenog odgoja. A igračke iskorištene u prosvjedu dijelit će djeci slabijeg imovinskog statusa kao dar za blagdane. Soundset Danas. Radnici Dalekovoda jutro su prosvjedovali jer nisu dobili 3 plaće. 1700 radnika tvrde da imaju dovoljno posla kako bi tvrtka opstala. Sindikalist Ivica Bajrović. Pozivamo upravu da rješava situaciju. Ako ne može riješiti, znači da da ostavke. Lopove u zatvore, a radnike na svoja radna mjesta. Prosvjednici smatraju da su za neisplatu plaća odgovorne banke, odnosno vjerovnici Dalekovoda. Glasnogovornica Dalekovoda Ivana Radić je izjavila kako uprava već 2 mjeseca pokušava postići dogovor s bankama za poček otplate dugovanja. Zbog izbacivanja dodatka na staž iz kolektivnog ugovora, a u sklopu sveopće štednje u državi, na noge ustaju djelatnici Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Većina će ih krenuti u bijeli štrajk. Sramežljivo prijete da bi nastavili se s rezovima, moglo doći i do kašnjenja mirovina. Sindikalna čelnica Željka Frgačić istaknula je kako se u mirovinskom su se ponadali boljim danima, a nakon što je Milanovićeva vlada osnovala ministarstvo zaduženo za mirovinski sustav. A onda su slijedila medijska hajka, nazivi "Neman koja ždere vaše mirovine", "Gutač državnog novca". Danas, znači 30.11.2012. u zavodu radi 3032 radnika, a recimo, ako ćemo to usporediti sa prosincem 2008. to je bilo je 3403 radnika. Soundset Danas. Ulaskom u Europsku uniju osjetit ćete beneficije Europske organizacije zdravstva, socijale i politike zapošljavanja. Posebno pojednostavljeno bit će zdravstveno osiguranje. Ravnatelj HZZO-a Siniša Varga predstavio je Europsku zdravstvenu iskaznicu. Ona osigurava pojam koji se zove nužna medicina. Kad to primjenjuje na Republiku Hrvatsku, sve usluge koje se pružaju od strane hitne medicinske pomoći i od strane hitnih prijema, bolnica, domova zdravlja i slično će biti besplatne na teritoriju cijele Europske unije. Međutim, ono što ne smatra se prekograničnom pružanju zdravstvenih usluga je sve ono što se u Republici Hrvatskoj dobiva uputnicom. Dakle, nećete s uputnicom umjesto svom kardiologu moći u Beč, no poznali vam usred Austrije, tamošnji vam liječnici neće naplatiti intervenciju. Osim za bolesne, EU donosi dobrobit i nezaposlenima. Hrvatski zavod za zapošljavanje uključuje se u europsku mrežu EURES, čime se, pojašnjava šefica HZZ Ankica Paun, Hrvatima ostvaruju neslućene mogućnosti. Što to recimo za Hrvatsku znači? To znači preko 1.300.000 slobodnih radnih mjesta, preko 900.000 životopisa nezaposlenih osoba i tražitelja zaposlenja, preko 30.000 poslodavaca koji koriste uslugu EURES mreže. A kad odradite dogovoreno i zaslužite penziju, preuzet će vas Hrvatski zavod za mirovinsko. Onima koji u mirovinu odu prije 1. srpnja, primanja će se računati kao i do sad. Ispred HZMO-a Srećko Vuković priznaje kako bi EU penzionerima trebalo biti bolje.
U onom smislu, dakle, da dolaze nove pogodnosti za osiguranike. Do sada su se njihova prava rješavala kroz bilateralne ugovore. Sada će se gledati, dakle, ako je netko radio i više u dvije zemlje, 3, 4, 5 zemalja, njihov staž će se zbrajati. Ono što je bitno naglasiti, Hrvatska ne mijenja uvjete za mirovinu zbog Europske unije. Starosna mirovina, muškarac 65 godina, 15 godina, kod nas, to je tako. Njemačka ima svoje uvjete, Austrija svoje uvjete. Ono što bi trebalo umiriti i skeptike jest podatak da su HZZ, HZMO i HZZO te Regos nove propise učili od Šveđana. To daje nadu u bolju budućnost jer je riječ o zemlji koja ima jednu od najbolje sređenih socijalnih politika na svijetu. Soundset danas. Antonija Bilić pokopana je na groblju Sveti Ivan na Badnju. Od nje su se oprostili članovi obitelji te brojni prijatelji i poznanici. Antonijin lijes nosili su pripadnici Gorske službe spašavanja, što je bila želja njene obitelji. Podsjetimo, zatražili su da se umjesto cvijeća i vijenaca novac uplati na račun GSS-a koji je sudjelovao u potrazi za Antonijom. Fra Petar Klarić rekao je da je cijela Hrvatska dijeli bol Antonijine obitelji i zahvalio Bogu što su njeni ostaci ipak pronađeni. Soundset danas. U povodu Međunarodnog dana volontera, Centar za podršku i razvoj civilnog društva Delfin u Pakracu je pokrenuo akciju prikupljanja knjiga i slikovnica pod nazivom Svako dijete treba knjigu. Za knjigu kao vrijedan poklon rijetki se odlučuju, a pročitane knjige često stoje zaboravljene. Članica Delfina Mirsada Mađarević. Delfin ima volonterke i volontere s kojima odrađuje vrlo velik dio aktivnosti unutar zajednice i mi smo, pošto je 5.12. Međunarodni dan volontera, se okupili kako bismo vidjeli što bismo mogli napraviti za taj dan i kako bismo onda mogli pomoći svojoj zajednici. Rečeno, učinjeno. Akcija traje cijeli prosinac, a namjera je razveseliti učenike slabijeg imovinskog stanja koji za druženje s dobrom knjigom imaju rijetku priliku. Predsjednica Pakračkog Delfina Mirjana Bilopavlović. Jer smatramo da u 21. stoljeću je neprihvatljivo da nam dosta djece u okruženju, u okolici gradova Pakraca ili Pika zapravo nemaju pristup knjižnici, ne mogu doći do knjige, a s druge strane njihovi roditelji su zbog ovog i onog razloga nezaposleni i knjigu im ne mogu kupiti jer egzistencijalni problemi su veći. Knjiga je vrijedno kulturno i materijalno dobro. Kod djece podiže samopouzdanje i stvara osjećaj vlasništva. A dobra knjiga uz to ima čarobni ključ za ulaz u svijet mašte i avantura. A možda je to što nam upravo u ovo vrijeme treba. Soundset danas. Stigli smo do kraja emisije koju je realizirao Dino Kraljeta. Novinari Bruno Perić, Ana Marija Hrvojić, Marija Čolak, Nina Goleš, Sanja Pok, Ante Ljubičić, Ivan Barbarić i Aleksandra Primorac. Uredila i vodila Željka Šaponja. VD direktora programskih sadržaja Matija Trupinović. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset danas. Vrijeme. Sutra ujutro će vas probuditi sunce uz laganu jutarnju maglu, a kasno poslije podne na zapad, istok i jug stiže na oblačenje uz mjestimične slabe oborine, od kiše do susnježice. Jutarnja temperatura od minus 9 do minus 4, na obali oko petice, dok će najviše na kopnu biti oko četvorke, a na moru će stupnjevi rasti čak do 12. Soundset danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Na autocesti A6 Rijeka Zagreb između čvorova Ravna Gora i Vrbovsko na 21. kilometru u smjeru Zagreba vozi se jednim trakom zbog prometne nesreće. Kolnici su mjestimice vlažni i skliski u Lici i Istri, Gorskom Kotaru, Slavoniji te središnjoj i sjeverozapadnoj Hrvatskoj. U Gorskom Kotaru i središnjoj Hrvatskoj magla mjestimice dodatno smanjuje vidljivost, posebice na dionicama autocesta A1 od Karlovca do tunela Mala Kapela te A6 Rijeka Zagreb između čvorova Vrata i Bosiljevo 2. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.